Na pokladnu nedjelju župna crkva u Gromiljaku uvijek bude prepuna vjernika. Zajedno slave svetu misu koju je ove godine predvodio župnik iz partnerske župe u Modriči, s kojom Gromiljak ima dugogodišnju suradnju. U suslavlje župnika domaćina don Marka Perića. Već duže godina, posebno u vrijeme solidarnosti, u vrijeme korizme, jedna kolekta, a i druge prilike iz Gromiljaka idu za pomoć izgradnju u Modriči. Već je do sada dosta urađeno, ali dobro je. Veliki broj župljana Gromiljaka odjene se u narodnu nošnju. Osobito su ponosni na svoje mlade naraštaje. Pa evo, ovo je sad, ja mislim, 14. ili 15. godina već. Svake godine, evo isto. Malo ovdje napravimo kod crkve, pa sad idemo k seljaka, pa idemo sad, evo treća godina, idemo kod Lepenčana, ona bude lijepo, baš nas lijepo ljudi dočekaju, družimo se i tako. Vole ljudi ovdje taj običaj? Pa voli, ove nas godine ima nas 156, ja mislim. A svake godine se povećava broj, malo je bilo, sad imali smo smrtni slučaj, jedan je član umro, pa ima njegov jedno 10-12, bilo bi nas 170 čak. Svi. Možda jedan dio, možda jedna, od toga nema možda 10%. Da je, i sad imamo mladi, imamo 36, ima ono prosjeku nekih 10 do 15 godina. Svake nam godine se priključiva, svaki mladi nam se priključiva, evo ove godine imamo baš dosta koji su sebi šili nove nošnje, tako da su nam se priključili. Malo nam dolaze iz Raje, iz Fojnice, nam se priključivaju, tako to. Nekako me ošća da je sve masovnije to Jeste. Eto, prošle smo godine imali 100 i nešto, ove godine imamo već 156, znači članova imali, eto, rekao je Vladović, jedan smrtni slučaj, pa nas je manje, trebalo nas je biti oko 170. Već smo kod Zigija morali preći u gornju salu, ne možemo više stati gdje smo prije stajali, tako da je, stvarno nam je fino. Prije nekad je to bilo i kočje, evo sad autobus. Pa slušajte, velika nam je to investicija, puno nas je to prije koštalo, tako da smo, i ovako nam nije loše. Opet se lijepo izorganiziramo. Jeste, idemo, ovi koji nemaju prevoza svog idu u autobusom, mi ostali idemo s malim kolima i tako da je, eto. Evo vidite i sami koliko svijeta ima, znači da je lijepo, da se fino družimo. Ovim putem se zahvaljujem Lepenčanima jer nas jako fino dočekaju svake godine. Uistinu im hvala. I zaista drago nam je da nekako se cijela ova tradicija prenosi na mlađe, s koljena na koljeno, tako da uistinu iz godine u godinu možemo vidjeti još veći broj mladih ljudi koji s oduševljenjem pristaju biti dio cijelog ovog dana. Nošnju oblačim 12 godina. Ovo je predivan osjećaj, svake godine radujemo se sve više i više, svake godine nas ima više članova, predivan je osjećaj uistinu. Nakon zabave kod župne crkve, povorka osobnim vozilima i autobusom krenula ka Kiseljaku. Tu su spomen na poginule branitelje ispred središnjeg spomen obilježja položili vijenac i upalili svijeće, a na gradskom parkingu dočekali su ih drugi poštovatelji pokladnih narodnih običaja. Zabava je nastavljena u Lepenici, a potom u motelu Zigi na Han ploči u Kiseljaku.